Dobro, Olga, zašto si nas dovukla tu? Gosti dolje sami čekaju. Da, reci više što imaš, umirem od žeđi. Daj, molim te, reci, zašto si nas trebala? Dobro, same ste me natjerale na ovo. Ovo već postaje zamorno. Na što smo te natjerale? Dakle, karte na stol. Marta, tvoje prijateljice su dosadile tvoje manipulacije i laži i odlučila je tome stati na kraj. Isplanirala te ubiti. Ko? Paula? Pa mislim stvarno. Još me hoćeš i ubit, ha? Marta. Olga priča potpune gluposti, pa znaš kakva je. Da. A Marta, nisi niti nevinašca. Ti si se danas odlučila riješiti Ele zauvijek. A nemojmo onda zaboraviti ni našu dragu Anu, koja je odlučila riješiti Blanku. Bože moj, kakve su to gluposti. Baš. Već dugo nisam čula ovoliko gluposti u jednom danu. A stvarno si pretjerala? Ovo je fascinantno. Kome vi lažete? Pa sve ste mi same ispričale. Draga, ti si opet nešto krivo shvatila. Evo ovako ćemo. Ukoliko nastavite sa svojim planovima, ja ću otići na policiju i prijaviti sve. A onda će svaka od vas biti osuđena za pokušaj ubojstva. Jesmo li se razumjele?